Hajduk znači? Za mene Hajduk znači život. Sve u životu, a neka vam dignu plaću. Kakvi su dojmovi nakon utakmice? Veliki grijeh. Kakvi su dojmovi nakon utakmice? Sve pet. Ovo je nešto neopisivo. Ovoga nema nigdje. Ovoga ima samo ovdje. Hvala vam. Eto, čuli smo za što žive Spličani, čuli smo što Hajduk za njih znači, a ova slika iza nas zapravo najbolje govori o Splitu, Spličanima i njihovoj ljubavi prema Hajduku i što im ovaj pokal Kupa Hrvatske znači.